Dodik je prije sastanka sa Libermanom prethodno posjetio memorialni centar mučenika holokausta i junaka Jad Vašem i položio vijenac u sali sjećanja na kamenoj ploči ispod koje je položen pepeo žrtava holokausta iz 6 logora smrti. Svjedok strašnog zločina nad jevrejskim narodom tog drugog svjetskog rata, kada je čitava jedna politika Njemačke tada pod Hitlerom je imala za cilj da eliminiše jedan narod, i to je činila putem koncentracijnog logora čineći genocid i holokaust. A ovdje, kad dođete, osjetite svu strahotu tih stradanja, osjetite težinu, osjetite bol. Kada dođete u dio koji je posvećen djeci, to je posebno tužno, imajući u vidu da se nije prezalo ni da od mladih života da se oni unište. Te posjetio grob Arija Livnea u Izraelu. Posjetio sam grob Arija Livnea i njegovu porodicu. Slava Livneu, mom velikom prijatelju, dobrom čovjeku koji je volio Republiku Srpsku i srpski narod, rekao je Dodik. Dobrog čovjeka, mog velikog prijatelja, čovjeka koji je volio Republiku Srpsku, posebno Banja Luku, gdje ima mnogo prijatelja. Čovjeka koji je doživio mnoge velike godine, umro je u 98. na početku, odnosno 99. godine, početku stote, a čovjek koji je bio vedar duhom, čovjek koji je zaista volio ljude, pogotovo nas iz Republike Srpske, Banja Luku i Republiku Srpsku posebno. Tokom posjete on će se sastati i sa jerusalimskim patrijarhom Teofilom III. I predsjedavajućim svjetske cionističke organizacije Jakovom Haguelom, koji će mu dodijeliti priznanje. Predviđen je i susret sa ministrom za pitanja Jerusalima i nasljeđa Zaevom Elkinom, te prisustvovati večeri koju priređuje Haim Bibas.